Prvi put je organizirano jedna skupina vitežana, dragovoljaca Domovinskog rata, krenula pješice za Vukovar. Prije polaska odali su počast hrvatskim žrtvama u Križančevom selu, gdje su molili za sve stradale pripadnike Hrvatskog vijeća obrane i civile u Domovinskom ratu. Riječi potpore uputio im je i viteški župnik. Devetorca ovih hrabrih ljudi koji su evo i bili za vrijeme rata ovdje, idu jednu poruku poslati. Rekao sam im da, osim što je Vitez i Vukovar, su slične sudbine za živu su. Dakle, napadnuti smo bili, borili smo se za slobodu. Ne treba sad ići tamo moliti da Bog kazni neprijatelje, nego da je Bog obrati. Bog jednako voli i one koji su ovo radili i one koji nisu, i one koji su poginuli. Cilj naše molitve je dakle, da najprije da Bog nas posveti, a onda preko nas, kad Bog u nas uniđe, onda iz nas može dotaknuti one druge. To je ta sila koja mijenja svijet. Fra Velimir je hodočasnicima, kao i drugi sponzori iz Viteza, pomogao u organiziranju hodočašća. Osigurao im je noćenja u župnim uredima u Žepču, Doboju, Modriči, Babinoj Gredi. A oni, premda zagazili u 7. desetljeće života, ne boje se izazova 600-dnevnog pješačenja. To su dva grada koja su imala otprilike slične neke sudbine, stradanja i tako to. I našli smo tako neku svrhu da krenemo u Vukovar, da se poklonimo žrtvama tog grada, jer je to herojski grad poput našeg Viteza i evo, krenut ću večeras u pola noći i mislim da će biti sve u redu. Ovo je prvi put da sam se odlučio i da pješačim, normalno sve s svojim kolegama tu, da odemo da damo tu posljednju počast palim borcima, Hrvatima i tako, malo druženje, malo iskustva i tako. Malo duhovne i obnove? Obnove, normalno, sve jedno s drugim i tako. Družimo se već od ranije i drago mi je da su me pozvali da idem sada da pješačim do Vukovara. Meni je drugi put u Vukovar, a ovo je prvi put pješice. Mislim, nadahnuti smo evo i ovdje riječima župnika, a tako i tamo, jer sam imao prilike i prigodu slušati ljude, gdje god dođemo, razbijamo tu mržnju, kako reče župnik, i eto idemo tako ponosno i poklanjamo se tim žrtvama i širimo taj humani i humanost na sve ljude. Do sad sam bio više puta i sve sam knjige skoro pročitao u Vukovaru, sad mi je želja i čast da odem tu i posjetim pješke. Kondicija? Nadam se u Boga i u Božju pomoć da ću uspjeti doći. Koliko je to kilometara? Pa možda 200 nešto. Svaki dan otprilike 40-tak, 30, koliko? Pa prvi dan će biti najteže do Žepča, jedno 50-tak kilometara, drugi dan je tako isto jedno 40-tak, a ostali su sve manji. Svi prvi put idu pješice na tako dugo hodočašće, osim Josipa Buhe Dide, koji je i inače poznat u središnjoj Bosni po pravim pješačkim maratonima. Ovo je meni 13. put. Kako pješačenja? Sve pješačenja. 5 puta sam išao za Blajburg, sve sam kroz Vukovar, jedno sam išao za Lurd, opet kroz Vukovar i ovo je moje 7. na godišnjicu Vukovara. Pješačim, idem da se poklonim herojima i da se molim Bogu samo za mir. Mir, mir, ništa više. Većina viteških hodočasnika su planinari, pa posebnih priprema za pješačenje nije bilo. Mato Šantić iz Viteza. Ja sam logističar i golub pratioc ovoj grupi. Da nije mene, oni ne bi sigurno išli. naravno. Ne bi sigurno išli i pratit ću i u stopu. Iću za njima sa svojim automobilom, stvari su kod mene sve i velika mi je čast što se pridružuje u ovoj grupi. Evo prvi put idem, ovo je spontano došlo, većina nas smo planinari, kod jednog naših druženja odlučili smo da odamo počast Vukovaru i Vukovarcima. Nije bilo nikakve dvojbe, hoću li ići, ne, neću. To nikakve dvojbe oko toga nije bilo, sigurno ćemo izdržati uz Božju pomoć. Najmlađi sudionik ovoga hodočašća je godište 1966. a zove se Ivan Rajković. Hodao sam u Jajce i u Komušinu na hodočašće po 4 puta, izazov me za Vukovar, spokojio tamo na našim herojima što su izginuli. 9. hodočasnika Antu Vidovića Šatka. Nismo uspjeli nagovoriti da kaže koju riječ u mikrofon,
ali nam je objasnio kako se rodila ideja o zajedničkom odlasku pješice u Vukovar. Udruge Domovinskog rata Lašanske doline održavaju blisku suradnju s udrugama Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije i njihovo izaslanstvo ljetos je došlo na Galicu na obilježavanje godišnjice bitke na tom vlašičkom lokalitetu. I tu je pala odluka uzvratiti im pažnju, pješice otići do Vukovara.